došli su kao dva siročića u školu. Ono, tužno je i vidjeti, mislim, nemaju društva, nemaju se s kim igrati, već inače se poznaju, rodbina su i bolje bi bilo da ima više. Jer nemamo nikakve između te nacionalne slabosti, znaš. To je još važno. Evo ima 15-16 godina kako sam se ja vratio, 35 čeljadi je ovdje umrlo. A samo se četvero djece rodilo. Eto, nema života, da nema dice, nema života. Niko mi nije došao iz opštine da kaže, pa kako, deda ili mošli, ili niko nije mi došao još. Ali eto, dobro, dajte, možda ne imaju drugih problema, onda i neće. Ovdje neće niko da se vrate na selo i takve su uslove za život. I koje je školovano, gleda nešto dalje. Pa je teško živjeti. A ja volim ovdje da živim, a ne mogu. Da, ja bi se volao ovdje vratiti.